je bilo za lito 2020. na otoku Visu. Viški i komiški porad puni brodi, riva puna svita, nama ovdje dolazi elita, elita iz silnega svita. Ma kakva korona, pogledajte ovo, kakva korona, ne dolazi ovdje korona. Mi smo vam ovdje rajska zona, za otok Vis svi znaju, dok i nas ne infetaju. Pepe Kalafon iz Komiže, ovdje na vrijeme Tarbutaneza, Rebaltadure u Komižu, 26. rujna, i neka vam je zbogon i blagoslov.